Za kraj smo ostavili primjer kako mladi čuvaju crnogorsku tradiciju. Balša Čogurić ima 15 godina, a gusla od djetinjstva. Danas ćemo čuti pjesmu o tragičnoj čobanskoj sudbini. Balša, koliko imaš godina i od koga si naučio da guslaš? Sa koliko godina si prvi put uzeo gusle u ruke? Ima 15 godina. Naučio sam da guslam od Vladimira Vuksanovića. On je tada držao folklorni ansambl Danovrad. Kada me učio, imao sam 8 godina. Da se zagusla za dušu, znao je pokojni djed sa majčine strane. Djed sa očeve strane ima ujčevinu koji su vrsni guslari, Boško Vujačić, Stevan Vujačić i možda su i geni. A koja je ovo pjesma koju si nam danas odguslao i otpjevao? Radomir Ivanović. To je zapravo pogibija Radomira Ivanovića. Jes, on je bio dijete kad je poginuo zajedno sa ovcama, dokle ih je čuvao. Poštovani gledalci, bile su ovo naše teme za ovu nedjelju. Hvala vam na pažnji i gledajte nas ponovo za 7 dana. Doviđenja!